Danas je konferenciju za novinare održao predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović. Na pitanje novinara šta se to dešava u Hercegovini, gospodin Izetbegović je odgovorio. Naime, vijesti koje dobivamo odatle su protivriječne. Izgleda da ima sukoba u Mostaru. Našto je zabrinjavajuća situacija čini se u Mostaru. Dolaze vijesti o hapšenju, privođenju muškaraca muslimanske nacionalnosti na neki stadion tamo i odvođenju žena i djece na drugu stranu Neretve. Takve vijesti dolaze u koje mi ne možemo da povjerujemo još uvijek. Ja sam jutros uputio usmenu poruku predsjedniku Tuđmanu u vezi sa ovim događajima. Gospodin Tuđman, predsjednik Tuđman je rekao da će on upotrebiti svoj utjecaj da se dole situacija u Mostaru smiri. Mi možemo u ovom momentu samo kazati da ćemo pažljivo pratiti što se događa tamo.